Sad dolazim u Krapinsko-zagorsku županiju, obilazim u pravilu obnovu privatnih kuća. Malo prije smo bili u Gornjoj Stubici na gradilištima izgradnje zamjenskih obiteljskih kuća. Nisam nikada bio ovdje na ovom projektu koji je iznimno važan, značajan za i grad Donju Stubicu, ali i za Krapinsko-zagorsku županiju. Ovo je jedan od brojnih projekata koje smo izvorno pokrenuli njihovu obnovu kroz Fond solidarnosti, a onda ćemo cjelovitu obnovu nastaviti iz Nacionalnog plana oporavka otpornosti, a kao što ste čuli i od gradonačelnika i od župana, završetak obnove i uređenja slijedi kroz ITU mehanizam, gdje će grad Donja Stubica zajedno sa gradom Zagrebom osigurati još dodatnih oko 5 milijuna eura kako bi cijeli taj projekt bio dovršen. Danas smo, evo, nazočimo, kao što smo se već i uvjerili, završena je konstrukcijska obnova, kreće javna nabava za cjelovitu obnovu i ja sam uvjeren da ćemo, evo, u rokovima koji su i predviđeni iz Nacionalnog plana oporavka otpornosti u cijelosti završiti ovaj dvorac.